Hvala vam kolegice i kolege. Kad govorimo o viziji za ruralna područja, nemoguće je osim poljoprivrede spomenuti i energiju. Dakle, prikupljanje i potrošnja definirala je kako i gdje živimo kroz povijest, kao i društvene odnose kroz povijest. Gustoća izvora energije ključan je faktor u tome. Za 1 gigavat snage koji se dobiva recimo u obliku solarne energije treba mnogo više prostora nego za 1 gigavat recimo iz nuklearnih izvora. Kroz velik dio prošlosti energija se temeljila na drvu, na biomasi i 90% ljudi živjelo je u ruralnim prostorima. Onda imamo industrijalizaciju sredinom 18. stoljeća pa smo došli do toga da danas 3/4 Europljana žive u gradovima. Sad ponovno idemo nazad na izvore energije sa niskom gustoćom za koje nam treba velik prostor. A gdje to ima dovoljno prostora za solarne elektrane, za vjetroelektrane? U ruralnim prostorima. Gdje to ima biomase? U ruralnim prostorima. Međutim, ništa od ovoga neće biti ako novac doista ne ostane u tim prostorima. Mi smo u Hrvatskoj devastirali ruralne prostore tako što smo novac od šuma kojima su oni bogati centralizirali. Dakle, napuštao je te prostore. To se ne smije dogoditi sa energijom. Novac od energije mora ostati u ruralnim prostorima koji su njegov glavni izvor u budućnosti.